dominacije CSKA. Žalgiris je osvojio prvenstvo Sovjetskog saveza i bio finalista Kupa pobjednika kupova, a o Ciboni vam ne trebam puno govoriti. Ovo je sad Zrčević, Petrović, Nakić, Peta. Još uvijek je opasno. I Sabonis lična greška. Sabonis se, moram reći, ponaša dosta rutiniran stari igrač. Rapovića 34-20 Visocka neće valjda i drugi put, ali je zato Sabonis. Tridesete, 40, 30.